htio sada prejudicirati odluku suda. Ja i dalje se nadam da će sud utvrditi da je odluka bila zakonita. Međutim, ono što isto tako treba reći, nije problem u sljedećih 10 dana, problem nastaje u lipnju, budući da se mjera, to je znatno da isplaćuje retroaktivno za prošli mjesec. Znači, mi smo predvidjeli novac u proračunu za isplatu u svibnju za travnju. Međutim, koliko će to trajati više od 10 dana, onda tada ulazimo u problem sa proračunom i tada će morati rebalans proračuna. I ja bih tada isto tako pitao vlasnu oporbu, koja je bila protiv ukidanja i revizije te mjere, pitao bi i njih kome bi oni uzeli. Jer kad se sjetim njihovih amandmana, upravo vezano za ovu mjeru, na gradskoj sjednici gradske skupštine u prosincu, gdje su htjeli uzeti, ne znam, iz javnog prijevoza, iz subvencioniranja zeta i tako dalje. Meni isto tako zanima da